Veliki pozdrav, dragi moji. Evo jedna kratka meditacija za opuštanje za svaki dan. Čim nađete malo vremena za pauzu, možete napraviti ovu vježbu. Idemo sa par dubokih udaha i izdaha i opustimo naše fizičko tijelo. Od tjemena glave, preko vrata, ramena, ruke, grudni koš, stomak, cijela lijeđa, kukove, noge, stopala. I sada, kako smo svaki dan prezauzeti sa svim obavezama, ne znamo gdje ćemo prije, sve ćemo to staviti sada sa strane. Stavit ćemo naše uloge sa strane, naše ime, naše prezime, ulogu ćerke, sestre, majke, prijateljice, partnerke, žene, supruge, bake. Isto tako i u muškom rodu ulogu sina, muža, svekra, dede, poslovnog čovjeka, uspješnog čovjeka, biznismena. Stavimo sve to sa strane, dopustimo da naša prirodna energija poteče našim tijelom. Kad smo čista esencija bezuslovne ljubavi. Dišemo, povezat ćemo se sa našim prostorom gdje se trenutno nalazimo, sa elementom zemlje, sa elementom vode, elementom vazduha, vatre i osjetit ćemo kako su svi oni u nama i dio nas. Povezat ćemo se sa eterom, energija koja drži sve galaksije i sve zvijezdane sisteme u tom beskonačnom prostoru i osjetimo da je sve